Prije nego krenemo na ove neke ekonomske teme, vaš komentar na situaciju oko Milijana Brkića. Treba li on ostati potpredsjednik Sabora nakon ove kaznene prijave? Treba li čekati, hoće li biti podignuta optužnica ili odbačena prema vašem stajalištu? Pa mislim da tu uopće nema nikakvog spora. Čovjek je definitivno nevin dok barem u tim prvim preliminarnim postupcima ne postoje nekakva ozbiljna, ajde, u najmanju ruku donekle ozbiljna sumnja da je odgovoran za postupke koje mu se stavljaju na teret. Pravna država bi ipak morala pričekati da o tome se donese i neki pravorijek suda. Politička, što to znači? Politička odgovornost je naravno ovdje nešto drugo. Ovdje stranka svakako može reagirati na to i ona može povući poteze ako smatra da je to potrebno. Naravno, pravomoćni postupak bi značio odluku suda. Da. Ovo je sad još u predistražnoj fazi. Tako je, gledajte, u ovoj našoj zemlji, mislim, a i ne samo u našoj. Prije svega, moje duboko uvjerenje je da je pravosuđe duboko korumpirano, da je to jedan od najvećih problema. I mislim da mnogi dijele to uvjerenje i mnogi su iz ove zemlje i otišli zbog toga. Ne samo da je korumpirano novcem, ono je korumpirano vlašću, političkim utjecajem. Dakle, ono se vrlo često zloupotrebljava. Dakle, kad bi svaki puta kad neko podnese negdje neku prijavu, a da ne govorimo o anonimnim koje se koristi kao sredstvo političke borbe, ili kad neko pokrene predistražne radnje, se ljude smjenjivalo, mislim da nikoga u ovoj zemlji više ni na jednoj funkciji ne bi bilo. Ali, kad se već pokrene postupak, to je već jedna druga. Kad DORH pokrene postupak, već jedna druga stvar. Znajući gospodina Brkića, mislim da to od njega nećemo dočekati. On je borac, on je čovjek koji jednostavno to, što se mene tiče, ja to cijenim, bez obzira na razlike u političkim stavovima, i to ne male, nego ozbiljne, ali on je čovjek koji se ne predaje i tek kad stvari budu potpuno u tom smislu jasne, onda će ga HDZ smijeniti. Ono što je zanimljivo, kaznenu prijavu protiv njega, dakle, podnijela je policija, nije riječ o anonimno ili nekom građaninu, i sad Državno odvjetništvo, kao što sam rekao, treba odlučiti ima li temelja za optužnicu ili je u potpunosti odbaciti. No, činjenica je zapravo da je on optužio neimenovane ljude da zapravo zlorabe hrvatske institucije. Kako gledate na to? Pa rekao bih da bi gospodin Brkić jako dobro trebao poznavati mehanizme zlouporabe pravosudnog sustava i institucija, zbog jednostavno činjenice da je cijeli život proveo u stvari u policiji, pa ako on tvrdi da se radi zloupotrebi, pretpostavljam da zna šta govori, a da je to nešto što predsjednik stranke, kad to njegov potpredsjednik izjavi, želi i može trpjeti, to ćemo tek vidjeti. Mislim da nije. Jer to je direktna optužba prema predsjedniku stranke i prema stranci koja upravlja tim sustavom. Prema vašem dugogodišnjem političkom iskustvu, zaključno, mislite li da je karijera Milijana Brkića politička u HDZ-u pri kraju? Pa mislim da je to već neko vrijeme očito. A kad će se to desiti, to ćemo tek vidjeti. Idemo na druge aktualnosti. Najnovija vijest vezana za Uljanik nije dobra. Belgijski brodograditelj izgubio je strpljenje, odustao od preuzimanja skupocjenog jaružala i naplatit će gotovo 1 milijardu kuna državnih jamstava, 920 milijuna, sa ona već prethodna 3,1 milijardu kuna jamstava. Došli smo dakle do brojka od 4 milijarde naplaćenih jamstava. Da. Nešto što je vlada u svakom slučaju željela izbjeći i u slučaju ovog belgijskog naručitelja, na kraju ipak nije uspjela. Nije uspjela. Činjenica da je u visokom stupnju dovršenosti, mislim 85%, činjenica da je to najveći brod takve vrste na svijetu, što je jedan tako tehnološki rezultat, pokazuje znanje, sposobnost, razvijenost, kvalitetu, kapaciteta tog brodogradilišta. Ne može svatko na svijetu tako visoko sofisticiran proizvod kao što je jaružar, pa najveći još na svijetu, graditi.
Nažalost, ono što se očekivalo, a to da će nekoliko brodova te vrste u seriji se nastaviti isto tako raditi, što je onda puno jeftinije, naravno, i ostavlja mogućnost za nekakvu dodanu vrijednost. To se neće ostvariti, a time dolazimo do onih otprilike 4,1 milijardu o kojima je bilo od početka riječi kao trošku koji je očekivan. Bilo je riječi da će biti između 4 i 4,5 milijarde ako je riječ o stečaju, a mogućnosti za realan nastavak, jer postoji mogućnost da se u postupku stečaja nastavi proizvodnja, se time smanjuju i bitno sužuju, osim sa činjenicom da od 4.500 ljudi koliko je bilo u grupi je još ostalo svega 2.200. Dakle, oni koji su najlakše našli posao, koji su prvenstveno inženjerski kadar, pa najkvalitetniji varioci. Dakle, onaj vrh, ono najkvalitetnija radna snaga je već otišla. Ostalo je tih 1100 u Puli, 1000 još u Rijeci. Dakle, tu je puno administracije očito. Dakle, više nema tko, a više nema ništa. Zanimljiva informacija koju javlja Riječki Novi list u vezi sad naplate ovog zadnjeg jamstva. Dakle, da je vlada pokušavala pregovarati s Belgijcima i nudila je dva rješenja. Prvi je da se osigura financiranje i dovršetak broda u Uljaniku, jer i sami ste rekli u visokoj fazi izgradnje. I drugo, da umjesto aktiviranja jamstva naručitelj naplati od države 22 milijuna eura i otegli brod u neko drugo brodogradilište gdje bi se dovršio. E, tu je sad nastao problem. Zbog štrajka radnika nije ga imao tko pripremiti za tegljenje. Dakle, u vladi očito nisu razmišljali o svim aktualnim okolnostima. Da. Da, očito da vlada ne kontrolira procese. Bez obzira na sve lijepe izjave i neki od tih ljudi su, sve ih poznam na kraju krajeva. Očito da se procesi ne kontroliraju. Ja sam imao istu takvu situaciju sa jednim brodom u Kraljevici, ali tada se moralo dogovoriti šta se s njim radi, kome se isporučio, kome se on prodaje, po kojoj cijeni za dovršetak, a da to bude što manja šteta. Ovdje od oba dva scenarija koja su bila u stvari manja šteta, nije realiziran ni jedan. Dakle, odgovornost vlade je neupitna. Kolika je odgovornost ministra Marića i za ovo najnovije jamstvo i za dosad potpisana? On odbacuje takve kritike, između ostalog i vašu kritiku, kaže da nije odgovornost na ministru financija, nego je to podijeljena i ministarstvo gospodarstva. Ako je to rekao, onda je rekao točno. Ne. Mislio sam da je rekao da nije odgovornost. Ne, to je podijeljena odgovornost. Sasvim sigurno to nije odgovornost samo na ministru financija. To o tome nema zbora, ne? Ali je i njegova odgovornost. Dolaze Kinezi idućega tjedna, evo, točno za tjedan dana, 30. travnja. Kako je ministar Horvat rekao, najprije će popiti kavu, onda će baš na praznik rada obići i Pulu i Rijeku. Vidjeli smo, sindikati ne očekuju čudo, pesimistični su, kažu koga će nam obećati nakon Kineza, možda Marsovce, već su umorni od tih novih ideja, novih mogućih strateških investitora. Kako je vaše očekivanje s obzirom da je riječ, dakle, o najvećem kineskom brodogradilištu, prema nekima najvećem na svijetu, čiji dolazak je očito dogovoren na susretu dvojice premijera? Slušajte, to je potpuno jasna, čista, neupitna politička odluka. Ne? Ekonomski, onako, da, iz aviona se vidi da to sve skupa nema nikakvog smisla ovog trenutka. Međutim, ako Kina odluči ući u prostor brodogradnje na području gdje postoje nemala znanja koje je već u Europskoj uniji, gdje postoje i ozbiljne reference, naravno da ona to može učiniti. Ja osobno bi to smatrao izuzetnim rezultatom vlade, ali recimo da su šanse, recimo, 1:3. Imali ste takvih situacija. Volvo, i to onaj dio osobnih automobila, a ne dio kamiona, Kinezi su ušli u trenutku kad su bili u teškoćama. Evo, funkcionira fantastično. Postoji mogućnost. Možda, dakle, ne u cijelo brodogradilište, nego neki dio poput 3. maja. Da. 3. maj je puno jednostavniji.
puno manje terete ima, puno je čišći, ima još 4 broda na navozima i puno je veća vjerojatnost da se, a tu je i Luka Rijeka kao točka koja je izuzetno važna, tu je nizinska pruga za koju smo dobili ponovno, evo sad jučer, potvrdu europskog financiranja, jer njihov premijer ovdje, ako ste ga pažljivo slušali, je rekao mi smo spremni, prepoznajemo potrebu Rijeka Budimpešta, to je nekoliko milijardi eura, ali veli bilo bi dobro kad bi se dobio europski novac. Vrlo pragmatično, vrlo racionalno, za Kineze bi to bilo jako dobro, koncesije se mogu. Naravno, ovdje zanimljivo da ovdje nemamo tu silnu dreku sindikata kao kad smo razgovarali o koncesijama za autoceste. Ne? Mogu, 30, 40, 50 godina. Ali ako bi bilo iz europskih fondova, onda ne bi bila koncesija. Onda, pa naravno, da. Onda razgovaramo o nekim drugim omjerima. Ili to može biti jedna kombinacija. Na kraju krajeva, kineski interes je, ja mislim, ovdje očit. Da li ćemo, znači, dajete mogućnost da bude nešto, da, od ovoga. Da. Da zaključimo temu o Uljaniku. Da. Dakle, stalno se odgađa stečaj. Vidimo da se suci ne usuđuju poslati radnike, da, na ulicu, iako već 8 mjeseci ni sami nemaju plaće, ali ne žele oni biti ti konačni. Kao da čekaju da daju još neko vrijeme politici. Da. Što bi stečaj značio? Je li točno da bi to zapravo, kao što neki kažu, u slučaju Uljanika značio potpunu likvidaciju brodogradilišta i otkaze, da, za sve radnike? Sama činjenica da u ovoj zemlji suci procjenjuju šta bi trebala biti politička odluka je sramotna. Ne? Mislim, takvi suci ne bi trebali suditi ni jednu minutu. Suci treba držati zakona. Čim je zakon pitanje dogovora, ne može biti dobro i zato nam i jest u ovoj zemlji tako. Ako su se stekli zakonski uvjeti za stečaj, stečaj treba biti otvoren. Daj Bože da je bio otvoren pred godinu dana. Danas najkvalitetniji dio Uljanika bi opstao, vjerojatno na razini 20-30% ukupnog kapaciteta, ali kvalitetan i sa vrijednostima koje tamo imamo. A što se tiče 3. maja, mislim da otprilike pola ili 2/3 kapaciteta 3. maja bi danas bilo potpuno u funkciji, dakle, barem 1500 ljudi. Steče sa preustrojem, definitivno, govorio sam nekoliko puta o tome. Kad se otvori steče, svi su na burzi, to je točno, ne? Ali u roku od 30 dana vijeće vjerovnika privremeno, a to je onda država, država je najveći vjerovnik, dala je jamstva, određuje stečajnog upravitelja, dakle nema trgovački sud tu šta reći, jer vijeće vjerovnika, kao Lex Agrokoru, ne, određuje tko će to voditi, država tada mora preuzeti odgovornost i tada taj stečajni upravitelj procjenjuje opet u roku od 30 dana da li imaš osnova za nastavak proizvodnje ili ne. Tu se država može uključiti na cijeli niz načina, ne? Na cijeli niz načina, o tome se nešto je govorilo, pa na kraju krajeva i narudžbom, čak i direktnom kad se govori o vojnoj industriji određenih brodova. Dakle, pokušati i dati šansu da se premosti ta cijela priča, da se nastavi proizvodnje. U graditeljstvu, u prvom mandatu Račanove vlade, ja sam to radio u nekoliko slučajeva i neke od tih tvrtki, odnosno sve te gdje smo na taj način bili uključeni, su nastavile u manjem obimu proizvodnje. A što se tiče brodogradilišta, to je napravljeno sa Lencem, koje je danas Viktor Lenac, koji je danas izvanredno brodogradilište, Kraljevica koja radi. Dakle, šanse apsolutno postoje. Još jedna tema pred kraj ovog razgovora. Vlada je prošli tjedan usvojila nacionalni program reformi. Kažu da je cilj da hrvatsko gospodarstvo bude konkurentnije. Projicirani gospodarski rast za ovu godinu je 2,5%. Je li to dovoljno? Pa da, sasvim sigurno nije dovoljno. Ono što bih htio reći da potpuno isti program reformi, ali potpuno isti u travnju prošle godine, evo tu je
Dakle, koliko se on zapravo provodi? Svake godine... Ne, svake godine možemo ponovno, ne? Ali kao usklađuje se sa zahtjevima Europskog vijeća ili što li sad? Imate bazično isti program. Dobro, jeste vi upozorili premijera na sastanku koalicije da je riječ o istom programu? Nije bilo u međuvremenu sastanka koalicije, ali on to zna i bez mene. Gledajte, mislim, ta cijela priča je farsična, ne? Potpuno isti bazični program imate u Jadranka Kosor i ekipa, ne? 2010. Ne? Imate isti bazični program u mom tekstu i Martine Dalić u programima gospodarskim HNS-a tada i ovoga HDZ-a. Imate puno kvalitetniji obrađen program Oreškovića, ne? Koji je postao premijer. Možete reći svaka vlada piše isto. Pa ovo su pisali Bavarci, ne? Dobro. Izvrstan program. Nekoliko bazičnih stvari. Onda gledajte. Zašto svake godine donosimo pa isti program? Pa zato nitko nije u stanju donijeti bilo kakvu političku odluku na kojoj će izgubiti 3 glasa. Ne? Pa i ovo sa Uljenikom se mrcvari zato jer se čeka da prođe europski izbor. Jer se misli da bi moglo biti još dodatne štete. A to što tisuće ljudi ne prima plaću, što tisuće ljudi, naravno da su ljudi zaposlili, jer nema uopće problema za metalce, samo su zaposlili u Italiji, u okruženju i tako dalje. Ne? Dakle, svi mi znamo da u tom pravosuđu, dok su doživotni suci, a imate uhvaćenih u kriminalnim radnjama, o neradu neću ni govoriti, pa nam se ti sa najprisutnijim neradom kandidiraju i za Europski parlament, ne? Dok 3% na godišnjoj razini, 3 do 5% ljudi koji su po svim kriterijima, broju spisa, kvaliteti, srušenim presudama na višim razinama i tako dalje, dok tih 3% automatski ne gube pravo na sudski status, neće se desiti ništa. Ali uglavnom, dok kad 3% reformama... najlošijih u javnoj upravi ne bude automatski, to je predlog zakonski koji sam dao u Sabor, odbačen, automatski gubilo posao, ne? Dok prema ekonomskoj analizi koju je radio Bavarski institut, se ne prihvati nužnost da se politika izbaci iz upravljanja velikim javnim tvrtkama, a to tamo izričito piše, kao što je to učinila Austrija pred 25 godina, mi nemamo mogućnosti. Znači, ključna pomaka. Reforma koja nam nedostaje ona državne javne uprave, ako sam vas dobro shvatio. Pravosuđa prvenstveno. Što se tiče administrativnog aparata, rekao sam, mora postati protočnost. Ljudi moraju se po kvaliteti micati, a te optužbe da su oni... Ali nijedna vlada ne radi puno po tom pitanju. Nijedna. Ova priča sa tim malim općinama i ovlastima, pa evo sad sam došao iz Francuske. Općine do 3000 stanovnika ne smiju imati profesionalnog načelnika. Ne smiju imati. Može biti lokalni zubar ili automehaničar, može biti načelnik i je. Ponosno Montes. Sa rentom, da. Ali 0 kuna. Ne? Ne? Tamo 0 eura. Ne? Uh-huh. Dakle, ne može biti plaćen. Ne? Onda to dobiva jednu sasvim drugu dimenziju. Stvari nisu tako jako komplicirane kao što izgleda. Integracija bolnica, brbljamo o njoj 20 godina, nije napravljeno ništa. Dakle, rezerve u zdravstvenom sustavu su ogromne. Široko pojasni internet. Ne? Govorimo o velikoj reformi. Odluka vlade da se ide na 30 megabita. Zašto? Zato jer to onda još uvijek može biti bakar. Time ne ugrožavamo Deutsche Telekom. Jer on ima bakarnu mrežu i monopol. Slovenci su rekli ne, mora biti 100 jer je to samo optička mreža. Time svi ulaze u konkurenciju i dobiva se mogućnost da se ide na novu generaciju, na višu razinu brzine. Ne? Mi pričamo o reformama, a nismo u stanju donesti čak ni jednostavne odluke. Ne? Neko štiti nečije interese, očito. Vrlo često. Da. Čuvamo politički pojedine zone i glasove, da. A negdje se štite i interese.